Iako će mnogi reći da 20 godina nakon rata ova zemlja treba doživjeti ekspanziju razvoja, to je nemoguće jer na tisuće ljudi još uvijek živi u kolektivnim centrima diljem Bosne i Hercegovine. Neki su u njima rođeni i tu su danas zasnovali svoje obitelji. Kad smo izbjegli iz Šepka, bivali smo i u Mađarskoj, pa smo iz Mađarske za Bosnu doputovali, pa sam u Dumici smo živjeli oko 11 godina. Po srpskim kućama, znači pod najlonima. Prekrivali smo najlonima i tu smo živjeli dok nas nije općina ovdje prebacila. Vjerujte da ja i ne znam za bolje. Tako sam najko i po izbjeglištvu i po kampovima i tako. Nalazimo se, ako me neko pozove na dnevnicu, odem, zaradim, malo i ako idem, išao sam i po željezu i željezo sam skupljio ovaj otpad i prodavao sam, pomalo sam. To je i izlazio sam svuku, znači dobri ljudi su mi isto pomagali. Njihov život pod prokislim krovovima i vlagi sve je teži. Svaki dan je isti. Doslovno, baš isti, ono, dojadi. Svaki dan, znaš, unaprijed šta te čeka. Evo, ja osobno, recimo, ujutru ustaš se otpred djecu u školu. Onda gledaj, mislim, opet, tu živiš, da očistiš, da pospremiš, da je što ljepše, mada mi dođe, dok me najgradije šivcu, pa to kresnete, tako mi. Svijet je obolio. Ono što kažu, samo što djeca još nisu na povrinima završila. Jel, malo koje, evo, sve redom. Svaka kućica ima bolesnika, jedan, dva. A 1995. godine svi su morali krenuti iz svojih kuća. Rat ih je zauvijek doveo u beznađe. Mnogi nisu dobili priliku da se vrate niti obnove svoje kuće. Djeca ovdje nisu imala pravo na djetinjstvo. Živim od dječjeg doplatka. Iako koju dnevnicu saberem na strani, to je sve. Živim sa dvoje djece i suprugom. Imamo jedan ovaj dio prostora, apartman i to je... A trebali su to samo biti privremeni smještaj, drvene kućice, limeni krovovi, neuvjetni betonski toaleti, kakvi su izgrađeni tad, takvi su i dan danas. Ovdje živjeti je veoma teško, to najbolje znamo mi što živimo. Znači, rijetko ko da može pretpostaviti. Teško je zato što nemaš uslove, nemaš, tako reći, uslovi su vrlo teški. Stambeno, sve je teško. Jedna obitelj živi u prostoru od 5 sa 4, 20 kvadrata, znači 20 takvih kućica i jednu kupatlu. Jako teški uvjeti, kućice su dotrajale, prokišnjavaju. Ljeti je jako vruće, zimi jako hladno. Struju svi moraju plaćati svoju za kućice. To predstavlja veliki problem jer ne rade. Kucali su na brojna vrata kako bi dobili neku donaciju i vratili se svojim kućama. Sluha nije bilo, pa su sami radili teške fizičke poslove kako bi zaradili za novi krov nad glavom. Išla sam 3 godine, radila, kosila u dobraku, sijala. Nikad nisam donacije, dolazili mi u sinovsku kuću, mjerili, bajgi mi, radili da urodi, da popravi mi. Sinovsku kuću, ni to nisu urodili. Mnogi još uvijek žele odavde zauvijek otići. Voljela bi tamo, jer tamo mi je ostala sva zemlja, ostalo nam je tam voće, sve. Svo nam imanje tamo je ostalo, šuma nam ostala sva, vod, ne imam drveta dok ne kupim. Znači moram da ostavim 1000 maraka samo za ogre. Da se uselimo, to je želja. I mašte, ali moja mašta smišlja svašta. Hoće li se to ostvariti, to nije do nas. To je ipak od ovih malo većih. Moja najveća želja je da imam svoj krov nad glavom. Za sebe, za svoju majku i za svoje dijete. I za svoju suprugu. Znači, ovdje je nas petero. Živimo u dvije male sobice. Da Bog dom želim da imam svoj, znači, krov nad glavom, svoju kućicu. Dvije, makar da imam dvije sobice kupatilo da napravim na svom. O budućnosti ne uspijevaju razmišljati. Život je to od danas do sutra, kao u ostalom i proteklih 20 godina. Ovdje nije život nikakav povratak i tamo isto kad pogledamo ovako na TV-u ili nešto i tamo nije zlatno, tako da budućnost je nikakva. Ja sam izgubio sad potpuno sve nade,
ako vjerujete. Sve nade za život neke bolje da sam izgubio. Nadam se da ću djecu nekako izvesti na put i školovati tako. S ovakvim ljudskim beznađem Bosna i Hercegovina obilježava 20. obljetnicu Dejtonskog mirovnog sporazuma koji je donio mir, ali oduzeo dom mnogim njenim stanovnicima.